Iz ovog kuranskog ajeta se razumije nekoliko njihovih osobina. Prva, da je od osobina licemjera kad ga pozivaš u ispravno vjerovanje. Kako je to ispravno vjerovanje? Ispravno vjerovanje je onako kako je vjerovao Allahov poslanik i njegovi drugovi ashabi. I zbog toga kažu komentatori Kur'ana u komentaru ovog kuranskog ajeta, i kada im se kaže vjerujte kao što pravi vjernici vjeruju, kažu, i kada im se kaže vjerujte kao što ashabi vjeruju. To su drugovi Allahov poslanika Muhameda a.s. koji su na najbolji i najispravniji način vjerovali. I kada im se kaže vjerujte na taj način, oni kažu zar da vjerujemo kao što bezumni vjeruju. To jeste ne prihvataju ispravno vjerovanje. I veliki je problem kod muslimana da ne prihvata vjerovanje i prakticiranje vjere uopćeno onako kako su to praktikovali i vjerovali prvi muslimani, to jeste ashabi. Ne bi smelo da se desi vjerniku da kada ga neko pozove i kaže mu vjeruj kao što vjeruju ashabi, klanjaj kao što su klanjali ashabi, radi taj ibadet kao su radili ashabi, nemoj drugačije, nego radi onako kako su oni. Veliki je problem da neko kaže ja to neću. Ili veliki je problem i da ne kaže riječima neću, ali djelima to govori. Zbog toga što su to najbolje generacije muslimana i najbolje su razumjele poslanika alejhi salam i nakon njega najbolje prakticirali islam, najbolje prakticirali islam. I oni su u tom smislu urnik i uzor. Zbog toga Allah poslanik Muhammed alejhi salam jedne prilike kad se obraćao ashabima držao im ders. Pa je to emotivno na njih uticalo. Pa su mu rekli Allaho poslaniče kao da je oproštajni ders. Pa nas posavjetuj. Pa kaže poslanik alejhi salam onaj od vas ko bude dugo živio naići će na mnoga razilaženja. Fa'alejkum bi sunneti. A vi se tad, kad naiđu ta razilaženja, držite moje prakse, onoga što sam ja radio. Wa sunneti hulefai rašidin al mehdijin. I prakse mojih pravednih halifa. Moje prakse i njihove prakse. Ko su ti pravedni? Ebu Bekr, Omer, Osman i Alija. Držite se moje prakse i njihove prakse. Addu alejha bin nevađez. I držite se toga kutnjacima, to jeste čvrsto. Ne puštaj. Pogotovo kad dođe razilaženje. Iz toga kad dođe razilaženje, hoću li ovako ili onako. Kako je to pejgamber praktikovao alejhi salam? Kako su ashabi praktikovali? Ovako, završena priča. Nema više priče. I nije rečeno kad dođe do razilaženja, vidi šta kaže nana, vidi šta kaže dedo, vidi. Nema toga. Nema toga. Vidi kako su naši stari, vidi kako su naši mladi, vidi kako je tamo, vidi kako je vamo, vidi kako je u Sandžaku, vidi kako je u Bosni, vidi. Nije to rečeno. Držite se moje prakse, kaže poslanik alejhi salam. I prakse ovih pravednih halifa. Sve što su radili nana i djed i stanovnici Bosne i Sandžaka i Kosova i Makedonije i od muslimana, a u skladu je sa ovom praksom, to je dobro. Sve što nije u skladu sa ovom praksom, to nije dobro. Zbog toga vjernik ne smije sebi dozvoli da kad bude pozvan u to ispravno vjerovanje i prakticiranje islama, da se fata za nešto drugo. Da poseže za nečim drugim. Pozvan si u to vjerovanje, tako vjeruješ. Pozvan si u to prakticiranje, na taj način tako prakticiraš. Ako ne možeš, poboljšaj se i moli Allah da ti pomogne na tome putu. Ali ne nikako da čovjek to negira,
a kamoli da smatra nedola krivim putem.